nije bila uvjet za priznanje Hrvatske, ni za završetak pregovora. A manjine jesu. Ustavni sud ne mora to voditi o tome računa, ali Sabor mora. Ali očito da se ne zna gdje je granica između Ustavnog suda i Sabora. Naše je da tu granicu stvorimo. 4 mjeseca je, kao što znamo, do izbora. To je možda trebalo napraviti ranije, jer ovo je sada u stvari jedna izmjene. Nemamo ustavnu krizu, ali imamo jedan nepotreban nerad u državi. Odluka Ustavnog suda je odluka koju treba poštovati. Međutim, da ćemo još puno o tome razgovarati, to je sasvim sigurno. Ja sam jedan od onih koji zagovaraju dopunsko pravo glasa za manjine i očito je da ćemo morati dobro iščitati odluku Ustavnog suda, posebno parlament, Sabor, da vidimo kako se to dopunsko pravo glasa može i uz koje uvjete realizirati.